Biti okružen vukovima zvuči kao strašna scena sa kojom se rijetko ko želi suočiti. Zakoračiti na njihov teritorij može biti veoma nepredvidljivo. Ovaj fotograf, koji inače fotografiše u divljini i voli izazove, je oduvijek želio napraviti ovakvu fotografiju. Konačno je dobio priliku za to. Dok je stajao pored rijeke, prišli su mu vukovi, i to njih 5. Bili su uzbuđeni što ga vidi i kako se on kretao, pratili su ga. Čak su iskakali po njemu i lizali mu lice. Činilo se kao da ga ne žele ostaviti. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima. You like it like that. I wear designer, check the name on the tag. White fox fur on my jacket.